Kalcij je od presudne važnosti za očuvanje naše koštane mase. Upravo je zato važno u svoju prehranu unositi namirnice bogate kalcijem, što može spriječiti i ozbiljne bolesti poput osteoporoze. Ljudsko tijelo sadrži oko 1,2 kg minerala kalcija. Njega oko 99% nalazimo u zubima i kostima, a ostatak u krvi, limfi i tjelesnim tekućinama gdje je prijeko potreban za propusnost staničnih membrana, zgrušavanje krvi, prijenos poruka između živaca i kontrakciju mišića. Smatra se da oko 700 mg kalcija svakodnevno izlazi iz kostiju i ulazi u njih. Za razliku od kalcija u kostima, kalcij u zubima se ne obnavlja, pa se zubi ne liječe i ne obnavljaju sami od sebe, te nam je zato potrebna pomoć stomatologa. Međutim, kosti se mogu obnavljati, pa se tako pravilnom brigom za sebe može spriječiti i nastanak osteoporoze, najčešće bolesti kostiju koja uglavnom pogađa žene u prosjeku 15 godina nakon što su ušle u menopauzu. Iako je 60% naše koštane mase određeno genetikom, spolom, rasom i dobi u kojoj se trenutno nalazimo, na ostatak itekako možemo utjecati, i to tjelesnom aktivnošću, zdravim životnim navikama, bez pušenja i alkohola, ali i pravilnom prehranom koja sadrži kalcij i vitamin D. Dnevni unos kalcija treba biti od 800 do 1200 mg, a preporuka je da barem polovica unosa kalcija bude osigurana hranom. Upravo zato u nastavku donosimo popis namirnica koje je vrlo lako uklopiti u svoju prehranu, neovisno o tome smijete li ili ne konzumirati mliječne proizvode. Najpoznatija namirnica bogata kalcijem svakako je mlijeko. Prednost mlijeka životinjskog porijekla u odnosu na ostale je ta što ga naše tijelo bolje apsorbira u usporedbi sa izvorima biljnog porijekla. U 1 decilitar kravljeg mlijeka nalazi se do 140 mg kalcija, ovisno o kvaliteti, a u kozjem mlijeku 137 mg. Baš kao i osnovna sirovina od koje su nastali, odnosno mlijeko, jogurt, sir i drugi mliječni proizvodi, također su bogati kalcijem. Upravo se zato preporučuje njihova konzumacija ako niste skloni čistom mlijeku. Ovisno o tome je li punomasni ili ne, jedan jogurt može pokriti 18% dnevnih potreba za kalcijem. Što se tiče sira, oni koji su mekaniji sadrže manje kalcija, a oni tvrđi više. Tako je jedan od sireva sa najviše kalcija parmezan, koji u 100 grama ima čak 1182 mg kalcija. Zato je poželjno dodati ga na tjestenine i u umake. Zeleno lisnato povrće trebalo bi se naći na tanjuru svake osobe koja pazi na svoje zdravlje, a neko od njih, poput kelja i blitve, iznimno je bogato kalcijem. Primjerice, u 200 grama kuhanog kelja nalazi se 270 mg kalcija, što je više od četvrtine dnevnih potreba. Preporučuje se da se kelj u prehranu unosi kroz razna variva, odnosno jela na žlicu. Ako se samo kuha na pari, a potom se voda u kojoj se kuhao ne konzumira, sa bačenom vodom nestaće i većina hranjivih tvari, pa tako i kalcija. Osim što sadrži dvostruko više vitamina C nego naranđa, brokula je također bogata kalcijem. U 2 šalice nekuhane brokule, što je dovoljno za jednu porciju, nalazi se 85 mg kalcija. Baš kao i kod kelja, dobro je uklopiti je u variva kako bismo konzumirali i vitamine i minerale otopljene u tekućini. Repa ima pomalo neugodan status među povrćem, no sasvim je neopravdano zanemarena. Zbog svoje niske kalorične vrijednosti odličan je dodatak jelovniku za mršavljenje, a ujedno obiluje mineralima i vitaminima, pa tako i kalcijem. Može se konzumirati kao dio variva ili kao salata.
Svježa plava riba trebala bi se naći na našim jelovnicima barem 3 puta sedmično, no to često zbog različitih okolnosti i životnih navika nije praksa. Međutim, u takvim je situacijama dobro poseći i za tunom ili za sardinama u konzervi koje su također bogate kalcijem. Primjerice, jedna konzerva malih sardina sadrži čak 40% dnevnih potreba za kalcijem. Smokva je bogata kalcijem, magnezijem i fosforom, mineralima koji ulaze u sastav koštanog tkiva. Omjer kalcija i magnezija od približno 2:1 upravo je proporcionalan omjeru tih minerala u našem organizmu, što osigurava njihovu bolju apsorpciju. Svježi plod sadrži oko 46 mg kalcija, a dobro ih je spremiti i za hladnije dane pa ih konzumirati sušene. Od svih orašastih plodova bademi su najbogatiji kalcijem, pa se tako u samo 100 grama badema nalazi 248 mg kalcija. To je čak 25% dnevne preporučene količine. Osim kalcijem, bademi su bogati i vlaknima, zdravim mastima i proteinima, te su izvrstan izvor magnezija, mangana te vitamina E. Vrlo ih je lako ponijeti sa sobom na posao ili u prirodu, te ih usput grickati. Osim što su vrlo bogate željezom, čija sjemenke obiluju i kalcijem. U samo 100 grama nalazi se 631 mg kalcija. Nemaju miris ni okus, pa se lako prilagođavaju namirnici u koju se dodaju. Primjerice, možete ih dodati u razne zdrave smutije, kolače ili od njih napraviti puding u kombinaciji sa nekim od mlijeka na biljnoj bazi. Upravo su zbog toga savršen izbor za osobe koje ne konzumiraju mliječne proizvode. I grahorice su poznate po svom udjelu minerala, no po udjelu kalcija među njima prednjači bijeli grah, koji je ujedno bogat željezom i vlaknima. Jedan tanjur bijelog graha sadrži 175 mg kalcija. I za kraj, kombinacijom ovih namirnica svome ćete tijelu osigurati potrebne količine kalcija za njegovo normalno funkcioniranje, te ujedno utjecati na smanjenje rizika od nastanka osteoporoze u budućnosti. Hranite se zdravo, a možda uz našu pomoć sami uzgojite ovo razno povrće u vašem vrtu. Zapratite kanal Proizvodnja voća i povrća.